Dobar dan u vijestima, poštovani gledatelji. Dalmacija je i danas odsječena od ostatka zemlje. Iz Hrvatskog autokluba svim vozačima apel da ne kreću na put, jer svi su cestovni pravci iz smjera juga prema unutrašnjosti zameteni snijegom i puše jaka bura. Da je stanje i više nego ozbiljno potvrđuju i prizori koji su jutro snimile kamere Haka. Na njima se vide nanosi snijega i zatrpane cijele dionice autoceste. Desetak naših Slavonaca, članova brodskog ultramaraton kluba Mazator, koji su jučer trčali splitski maraton, zaustavljeni su na autocesti kod Obrovca. Privremeni smještaj pronašli su u Drnišu i Zadru. Javili su nam se jutro s telefonom s kišovite zadarske rive. Na povratku sa splitskog maratona, kao i većina ostalih putnika koji su krenuli prema unutrašnjosti iz smjera Dalmacije, nažalost, evo, zapali smo na oko Obrovca i odatle više nije bilo nijednog slobodnog smjera prema unutrašnjosti. Naša ekipa je zatrla u Obrovcu, jedna ekipa je u Zadru, a jedna ekipa je u Drnišu. I naime, svi smo dobro i na sigurnome i evo čekamo nove vijesti koje, nažalost, još uvijek nisu dobre. Kada ćemo uopće krenuti prema unutrašnjosti, u ovome trenutku zaista ne mogu reći. Ali evo, svi smo dobro. Noć smo proveli na toplome, doručkovali smo i evo sad čekamo dalje vijesti. Prije nekoliko dana Državni je zavod za statistiku objavio prosječnu neto plaću za prosinac. Prošle godine iznosila je 7878 kuna, dakle malo više od 1045 eura. Prosječna neto plaća za prosinac u odnosu na plaću za studeni prošle godine nominalno je niža za 0,5%, a realno za 0,2%. Što se pak medijalne plaće tiče, ona iznosila za prosinac 6608 kuna, što znači da je polovica zaposlenih imala manje, a polovica više od toga iznosa. Podaci Državnog zavoda za statistiku pokazuju realan pad prosječne neto plaće i na mjesečnoj i na godišnjoj razini. A evo što o tome kažu Brođani. Kod nas su najmanje plaće u Brodskoj Posavini. Najveće su na moru i u Zagrebu. Kod nas su najmanje. Eto, ja sam u Austriji radio prije 20 godina, imao sam plaću 1100 eura. Prije 20 godina. A koliko to vrijedilo, koliko sad vrijedi? Ništa. A kod nas tu plaću još uvijek nema pola... To možda doktor, blizu neka sestra, malo veća medicinska, nije toliko. Da. Malo se plaćati. Svi poslodavci rađe će dati političaru u džep nego radniku plaću. To... Hrana, piće, pelene, banane, paste za zube, popis se nastavlja. Sve će to prema najavama od 1. ožujka biti još skuplje. Istaknuli su to vodeći hrvatski dobavljači, pritom su, kaže, nemoćni jer cijene dižu strani dobavljači. Iz Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja ističu kako osnove za rast cijena u ovom trenutku nema. Slažu se i sindikati, te novi inflatorni val pripisuju želji za nadoknadom smanjenih prihoda u proteklom razdoblju. Stoga građane pozivaju na smanjenu potrošnju. Bez obzira što u Hrvatskoj imamo neko žalosno iskustvo da kad jedni dižu cijene, onda svi dižu cijene, ja želim vjerovati da će ovaj puta i domaći proizvođači procijeniti koliko god mogu suzdržati se od povećanja cijena i da ih jednostavno ne dižu ili da dižu tek minimalno, neovisno što im konkurencija izvana te cijene diže. Upravo radi toga pa da i građani imaju izbor, a s obzirom da je Hrvatsko sasvim sigurno ne kvalitetno, nego često u nekim stvarima, barem kad je riječ o hrani, i kvalitetnije od onog uvoznog što se nađe na našim policama. Nakon što su prije 2 tjedna protiv Siska odbojkaši Brodske Marsovni zabilježili prvu pobjedu u ovoj sezoni Super Lige, stigla je i druga. Protivnik je bio Split koji se nalazi u donjem dijelu na prvenstvenoj ljestvici i protiv kojega su Brođani morali osvojiti 3 boda kako bi se povećali izglede u borbi za ostankom u ligi. Na kraju je bilo 3-1 za momče trenera Milenka Lubine u jednoj više psihološki teškoj utakmici. Naravno da je razlog imperativ kojega imaju odbojkaši Marsovni, stoga je bilo malo nervoze u igri, međutim najvažnija je druga pobjeda u sezoni protiv vrlo dobrog Splita. Prvi set je s 25-23 pripao gostima, a onda su naredna 3 otišla na stranu Brođana, koji su drugi dobili s 25-16, treći s 25-22 i četvrti set sa 25-20. U Superligi prednost ima ekipa koja zabilježi više pobjeda, dok su odbojkaši Marsovni na 2, a jednu više, odnosno 3, imaju Zadar i Sisak. Jednostavno, nama je svaka utakmica bitna, svaka pobjeda do kraja da bi opstali. Ekipa Splita je došla u malo lošijem sastavu nego inače, to su, nisu bili kompletni. Mi smo ih malo podcijenili, prvi set smo vodili 17-12, nažalost ne znam šta se desilo, dosta grešaka, izgubili smo tu, ali eto, skupili smo snagi, preokrenuli i dobili 3-1, idemo dalje i idemo da skupimo što više bodova i mislim da bi trebali još sigurno dvije pobjede kući ostvariti i vjerovatno opstati.
Do kraja dana unutrašnjosti ostaje oblačno, povremeno u slab snijeg, češći u gorju. Puhaće umjeren do jak sjeverni i sjeveroistočni vjetar. Na Jadranu jaka i olujna bura, podnove lebita u prvom dijelu dana na udare i orkanska. Najviša dnevna temperatura kretat će se od -1 do +4°C. I bilo je to sve u vijestima Slavonsko-brodske televizije. Hvala vam za pozornost. Ostanite dalje uz naš program. Doviđenja.